Danas je tragičan dan ne samo za Cetinje, nego za cijelu Crnu Goru. Ljudski životi su najvrijedniji i nenadoknadivi, a danas smo izgubili 11 građana i građanki, među kojima i dvoje djece. Saosjećam se sa porodicama stradalih i u svoje lično ime i u ime uprave policije upućujem na ovaj način izraze najdubljeg saučešća, a pošto u trenutku ovog događaja nisam bio u Podgorici, poći ću večeras i na Cetinje. Također, nadam se da će se povrijeđeni brzo i uspješno oporaviti. Prema do za sada poznatim okolnostima, danas oko 15:30 časova, 34-godišnji muškarac VB sa Cetinja pucao je na porodicu, čiji su članovi boravili u prostorijama njegove kuće kao podstanari u naselju Medovina. On je tom prilikom upotrebom vatrenog oružja, lovačke puške, lišio života dvoje djece, jedno starosti 8, a drugo 11 godina, i ranio njihovu majku, koja je u medicinskoj ustanovi podlegla povredama. Potom je izašao i pucao iz istog vatrenog oružja na stanovnike ovog naselja, kojom prilikom je lišio života još 7 osoba, a ranio 6. Po pozivu građana na lice mjesta su upućeni policijski službenici, kojom prilikom je u razmjeni vatre teško ranjen jedan policijski službenik. Za sada nije jasno što je potaklo VB na ovako gnusan čin, kojom prilikom je i sam lišen života. Naglašavam da se okolnosti cjelokupnog događaja, uključujući lišenje života VB, i dalje utvrđuju, a javnost će posredstvom medija biti obaviještena o svim detaljima. Želim i da izrazim nadu da više nikad nećemo svjedočiti ovakvoj tragediji u Crnoj Gori i vjerujem da svi poštujemo bol porodica, a zahvaljujem medijima na korektnom odnosu u dosadašnjem izvještavanju i apelujem da se sa maksimalnim oprezom nastavi izvještavanje.